Izvori iz Putinove administracije i ruske vlade komentarisali su da je rusko povlačenje iz Hersona veoma bolan događaj za rusku elitu. Jedan izvor blizak biznismenima iz Putinovog najužeg kruga za nezavisni portal Meduza opisao je situaciju ovako. Ljudima je počelo da postaje sve jasnije. Izgubili smo pravi rat. Ljudi počinju da razmišljaju o tome kako dalje, kakvu poziciju bi želeli da zauzmu u budućnosti, kakav potez da odigraju. Raspoloženje u političkom bloku Putinove administracije je malo optimističnije. Prema jednom od izvora Meduze, Kreml se i dalje nada da će se zapadni konsenzus o podršci Ukrajine urušiti. Još jedna od nada Kremlja, kažu izvori Meduze, jeste da će se unutrašnja politička situacija u Ukrajini drastično promeniti i da će Vladimir Zelenski odstupiti, iako je nejasno zašto ruske elite misle da je takav scenario verovatan. Pored toga, neki u Kremlju navodno veruju da će za nekoliko mjeseci ruska vojska postati efikasnija kao rezultat mobilizacije i prekorenuti tok na bojnom polju. Izvor iz jedne od regionalnih kancelarija ruske vladajuće partije ovako je sumirala situaciju. Ono što se desilo u Hersonu smatra se sramotom i rezultatom haosa u našoj vladi. Ljudi su u izvjesnoj meri sumnjali u to, ali nismo znali da je tako loše. Drugi regionalni zvaničnik priznaje da ljudi u njegovom društvenom krugu počinju da dobijaju osjećaj da ovo nije njihov rat. Čini se da je sličan osjećaj vladaju među članovima Putinove administracije i savezne vlade, piše Meduza. Meduzini izvori tvrde da uprkos opštem nezadovoljstvu ratom, ruski zvaničnici i privrednici nemaju nameru da preduzimaju bilo kakve mere protiv samog Putina. Samo želimo da se ovo završi što je pre moguće, rekao je jedan.